Ono što bi evo rekao nešto malo o Zagrebu i mjerama koje smo poduzeli nove, znači moram reći da socijalna politika u gradu Zagrebu već dugo godina je doista dobra, rekao bi da je nadstandard u odnosu na druge, ali kažem uvijek može se bolje i više. I evo rekao bi recimo da je ono što je ključno i što nas vodi u našoj borbi protiv siromaštva je i strategija koju smo usvojili za razvoj 2021. do 2025. godine. Mogu bi reći evo, neke od novih mjera koje smo u 2022. godine i 2023. godine uveli i proširili, ajmo reći, socijalne prava. To su prije svega novčana naknada za korisnike i nacionalne naknade za starije osobe. To je naknada za troškove stanovanja za korisnike prava na novčanu naknadu za nezaposlene hrvatske branitelje iz Domovinskog rata i članove njihovih obitelji. To je naknada za korisnike doplatka za djecu dodatna, pravednije ostvarivanje prava za osobe s invaliditetom, znači ujednačavanje iznosa korisnika doplatka za pomoć i njegu i korisnika osobne invalidnine, te pravo na prehranu u pučkoj kuhinji i korisnicima novčane naknade za nezaposlene opet hrvatske branitelje iz Domovinskog rata. Zatim smo ove godine još proširili obuhvat korisnika prava na novčanu naknadu umirovljenicima, te smo uvećali novčane naknade djeci korisnicima doplatka za pomoć i njegu i korisnicima osobne invalidnine. A ono što smo isto tako evo zadnje skupštine napravili jest i povećali smo obuhvat korisnika prava na besplatnu godišnju pokaznu kartu Zeta. Kad govorimo o umirovljenicima, to jest isto tako i besplatnu mjesečnu pokaznu kartu Zeta za žrtve nasilja u obitelji. Znači, digli smo cenzus koji smo nekoliko desetaka tisuća naših starijih sugrađana ponovno uvrstili, pošto su ispali iz svih ovih godina kako se povećavala mirovina i njihovi prihodi, oni su ispali iz prava na besplatni javni prijevoz. Tako da smo i tu nepravdu na neki način ispravili.